I sada dolazimo do momenta vrijednosti i sve vremenosti hidžre. Nije hidžra bila sunnet samo Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Namjerno ovo govorim sunnet, znači praksa. Bila je praksa većine poslanika spomenutih u Kur'anu. Prisjetimo se samo Nuh alejhi selama. On je napravio, načinio određenu hidžru. Lut alejhi selama, Ibrahim alejhi selama koji je iz Iraka gdje je rođen preko Egipta učinio hidžru Palestinu, kasnije na području Mekke, odnosno Medine. Pa Musa alejhi selam koji isto iz Egipta u obećanu zemlju krenuo oslobodivši svoj narod od faraona i tako dalje. Junus alejhi selam, jel tako? Znači većina poslanika koji su spomenuti u Kur'anu i oni koji nisu spomenuti u Kur'anu su napuštali svoje rodno mjesto da bi sačuvali svoju vjeru, jer vjera je naša najveća vrijednost. I ono što želim naglasiti jeste da je hidžra farz, stroga dužnost za sve muslimane i muslimanke u momentima kada dolazi u pitanje opstojnost naše vjere i naših vjerskih dužnosti. Hajde malo da banaliziramo. Ako nam neko zabranjuje odlaske u džamiju, ako nam neko zabranjuje da odgajamo svoju djecu u duhu Islama, ako bi nam neko zabranio da nadijevamo svojoj djeci muslimanska imena, nama je farz ne da se prilagodimo i asimiliramo, da gubimo svoju vjeru, nego da napustimo takvo mjesto. Allah Dželešanu u Kur'anu obećava da je zemlja njegova prostrana, da je Allah ova zemlja i da ćemo naći mnogo mjesta u kojima se slobodno može ispovijedati vjera Islama.